Dobar dan. Dobar dan. Želio bih jedan kredit. Naravno, može. Popnite se na ove stepenice. Nema nikakvih problema. A što sad? Sada stavite ovu omču oko vrata. Kako divna omča. Hvala vam. A sada ću vam zavezati ruke iza leđa. Pa vi ste vrlo ljubazni. Naravno, sve za vas. A sada ću baciti kocku da vidimo hoćemo li vam maknuti ove stepenice ili ne. Pa to je vrlo uzbudljivo. Naravno, mi pazimo na svoje klijente. Mi smo čovječe, zaduži se. Čovječe, zaduži se. Banka za vas. Banka kojoj je stalo da ne izvisite. Ja sam kreditno sposoban. Budite i vi.